Sretna nova godina, puna novih odluka. Zbogom ona stara, dobro došla nova. Napišimo odluke naše, koje ćemo ispuniti. Vježbati jogu svako jutro. Trčati baš svako jutro. Jesti više povrća. Pročitati prvo poglavlje knjige. Naučiti vezati vezice. Napišimo odluke naše, koje ćemo ispuniti. Otići na obiteljski odmor. Kupiti brzi sportski automobil. Napraviti robopsa. Ići na satove slikanja. Letjeti u avionu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sretna nova godina! Sretna godina nova, cijelom svijetu šarenom. Feliz Año Nuevo! Selamat Tahun Baru. Novolungadum. 나바시키 습감나이! 아기 마시테 오메데도 고자이마스! 축복나무이! Frohes Neues Jahr. 새해 복 많이 받으세요! 쿨암 와안타 비카일. Feliz Ano Novo! Mutlu yulars. 신년 huela! Maligayang bagong taon. Bon Ani. Happy New Year! Sretna nova godina, puna novih odluka. Zbogom ona stara, dobro došla nova. Prijateljima svim, svu sreću želimo mi. Svu sreću želimo mi.